U organizaciji europske zastupnice Dubravke Šuica, članice neformalne skupine zastupnika Europskog parlamenta Parlamentarci protiv karcinoma, osnovane s ciljem poboljšanja prevencije karcinoma u Europi, kojom predsjedava bivši slovenski premijer Alojz Peterle, u Dubrovniku će se u 18 sati u amfiteatru Sveučilišta u Dubrovniku održati konferencija o borbi protiv raka pod nazivom Kako se oduprijeti raku. Voditeljica Hrvatske EPP delegacije u Europskom parlamentu i inicijatorica konferencije Dubravka Šuica. Danas je prava pošast, mogu slobodno reći, epidemija te bolesti i to me potaklo na inicijativu. Osim ovog našeg političkog rada imamo obvezu i naravno i djelovati društveno korisno osim same politike. I odlučila sam se početi iz Dubrovnika s ovom konferencijom Fight and Win, kako se oduprijeti raku, ali kanim tu konferenciju držati diljem Hrvatske sa mnogim stručnjacima. Zapravo ideja je da mi je došla od našeg kolege, bivšeg premijera Alojza Peterlea, koji je predsjednik parlamentarne, interparlamentarne skupštine, dakle parlamentarci protiv karcinoma se zove ta skupina u kojoj sam ja član. I to je čovjek koji je osobno preživio bolest i danas je zdrav čovjek i zato bih željela čuti da i moji sugrađani čuju njegovo izravno svjedočanstvo o tome. Naravno, tu je pozvan ministar zdravstva Kujundžić, zatim tajnik Hrvatske lige protiv raka, docent dr. Domagoj Eljuga, zatim dubrovački poznati liječnik naš Marko Margaritoni, koji je također potpredsjednik Hrvatske lige za borbu protiv raka u Dubrovniku. Tu je i saborski zastupnik dr. Ivan Ćelić, koji je potpredsjednik saborskog odbora za zdravstvo, i naš direktor dubrovačke bolnice, ravnatelj dubrovačke bolnice, docent dr. Mario Bekić. Naravno, pozvani su i članovi Hrvatske lige za borbu protiv raka, a koji su ujedno i bivši pacijenti oboljeli od raka, što znači da su danas izliječeni, pa bismo željeli u nekoj interakciji čuti njihovo svjedočanstvo i razmišljanje. A moja ideja je probati probuditi svijest u javnosti o borbi protiv raka, o zdravoj prehrani i u tom smislu će se ta konferencija odvijati u gradu u sveučilišnoj dvorani u Staroj bolnici.